sigurnost u pokretu. Naziv je to hvale vrijedne konferencije održane u petak 11. listopada 2024. na testnoj stazi tvrtke Bugatti Rimac u Mičevcu. Konferenciju je organizirala tvrtka Tokić u suradnji s brojnim partnerima, Ministarstvom unutarnjih poslova, Hrvatskim crvenim križem, Hrvatskim autoklubom, Hrvatskim auto i karting savezom i Gokart centrom West. Konferencija je bila usmjerena prema srednjoškolcima koji će uskoro upisati ili su već upisali autoškolu te će u bližoj budućnosti postati redovni sudionici u prometu. Oni su ovom prilikom mogli naučiti ponešto o automobilima, kvarovima i mehaničarima. Imali su teorijsko i praktično predavanje o pružanju prve pomoći, a od zvijezda hrvatskog automotosporta mogli su doznati važne informacije o uključivanju u natjecanje. Mogli su isprobati razne simulatore, ali i sjesti za volan kartinga Gokart centra West, te se okušati na poligonu karting slaloma. Bio je to vrlo sadržajan dan, itekako poučan i koristan mladim ljudima i budućim vozačima. Okupili smo kako bi podržali jedan jako dobar projekt koji tvrtka Tokić radi svake godine, a to je sigurnost u pokretu. Do sada smo radili sa fokusom na prvoškolce, a sada smo odlučili napraviti na srednjoškolce koji će zapravo kroz godinu dana svi biti aktivni dionici u prometu. Kao ponosni partneri cijele ove priče, drago nam je što su i nas pozvali Gokart centar West i Racing Panda tim, da prisustvujemo i da pokažemo ovim mladim ljudima što znači sigurnost u prometu, kako se ona provodi. Zapravo je super što smo mi sa kartingom mogli prisustvovati jer je karting jedan od prvih oblika kako i na koji način se može uopće baviti automotosportom. Smatram da su srednjoškolci stvarno dobili na jednoj svojoj razini sve upute kako biti kulturan vozač, kako je potrebno aktivno promišljati svaku stvar koju radiš dok voziš, a s druge strane pokušali smo im reći da je dobro baviti se autosportom, da mogu biti i brzi, da mogu biti i najbolji, da mogu i driftati i prolaziti kroz čunjeve, ali da za sve to postoji vrijeme i mjesto. Taj naš sport jako privlači mlade ljude i to je dobro, to je jedna stvarno kombinacija zabave i spretnosti, fantastičan sport. Na konferenciji Sigurnost u pokretu gostovali su naši sjajni sportaši koji su nedavno ostvarili najveće uspjehe u svojim karijerama. Pozvali smo na naš event ljude koji su zapravo dio našeg Tokić Racing tima. To su Loris Majcan koji je zapravo bio na najopasnijoj utrci Isle of Manu i imamo Matiju Jurišića koji je europski prvak u brzkom automobilizmu. To su stvarno imena iza kojih stoje jako, jako velika postignuća, a isto tako su istovremeno blizu godinama našim srednjoškolcima. Zahvaljujem se Tokiću na pozivu i evo, ja i kolega Matija Jurišić iz Tokić Racing tima smo ovdje da malo tim klincima pokušamo dočarati kako je to voziti utrke, na šta se treba paziti i kakav vozač zapravo treba biti u prometu, kakav treba biti na trkačoj stazi. Koja je bila tvoja uloga danas ovdje? Pa moja uloga bila u stvari opisati povezanost sportskog dijela, automobilizma i nekakvog javnog dijela, to jest javnih prometnica, nekako kakve su sličnosti, razlike i u stvari sigurnost u prometu. Pa nadam se da su od ovoga naučili neke korisne stvari, bilo su stvarno neka zanimljiva predavanja, korisna predavanja koja će im pomoći u tog jednog dana kad nabave automobile i iz toga nekako nastaviti dalje, razvijati se kao sudionici u prometu. Motori su prebrzi za bilo kakve ceste, bilo kakve prometnice i propise, tako da ako želite uživati u motorima u njihovim maksimalnim performansama, dođite na trkaču stazu gdje su kontrolirani uvjeti, gdje možete sve isprobati na nekakav siguran način. A to ako pokušavate na cesti, to samo može završiti tragedijom prije ili kasnije. Tako da na cesti dok smo na motoru, oprezno, pažljivo, od točke A do točke B, uživajte u nekakvom laganom kruzanju. Ako želite juriti, dođite na trkaču stazu. Pa danas sam imao priliku uživo upoznati gospodina Lorisa Majcana. Njegov sam veliki fan i pratio sam njegovu utrku na Isle of Manu i njega kroz Križevce. Kad sam bio njihovih godina, nije postao takav nekakav sustav gdje se mogu približiti nekim svojim sportskim idolima. Ja se osobno trudim uvijek svima koji me žele nešto pitati, slikati se, pogotovo mladima koji tek ulaze u taj svijet, želim pokazati da sam prijateljski nastrojen i da to sve normalna stvar života, taj sport, da je to jedan najljepših stvari u ljudskom životu. Ove godine pokrenuto je prvenstvo Hrvatske u karting slalomu u organizaciji Gokart centra West i Racing Panda tima.
U to natjecanje uključili su se mladi vozači, a natjecateljski poligon sličan njihovom, ovom su prilikom mogli isprobati i srednjoškolci. Ono što je fantastična ova priča ovog cijelog eventa je da su oni mogli voziti i isprobati karting u jednom slalom obliku koji ste imali prilike vidjeti, da zapravo vide koji su realni uvjeti na cesti. Dakle, oni su sjeli u bolid koji ide svoju određenu brzinu, napravili smo fantastične elemente, Stjepan Jurković naš je napravio odličnu konfiguraciju staze, tako da su se mogli susreti sa realnim sektorom i realnim segmentom zapravo cijele ove priče vožnje i sigurnosti u prometu. Da, ovo mi je prvi put da vozim karting. Odlično, odlično. I planiram ponoviti odmah. Sutra odmah planiram ponoviti. Inače, doma preko PlayStationa samo igram igrice na kojima mogu voziti auto, ali to je sve virtualno. No kad se to uživo sve isproba, to je totalno druga priča. To su klinci koji dolaze sad u godine kad su pred polaganje vozičkog ispita i ovo će im jako dobro pomoći za nekakvu spretnost, za nekakvo snalaženje između čunjeva. Ja mislim da je trenutno situacija u prometu na hrvatskim cestama dosta loša, sigurnosna situacija. I mislim da jedini način da popravimo tu situaciju, da razvijemo tu prometnu kulturu kod mladih ljudi. Svaka ovakva inicijativa je jako veliki korak prema sigurnosti na našim cestama. Tako da mislim da je jako dobro. I trebalo bi biti što više takvih inicijativa i to od što ranije dobi. Prvo sam vozio karting, onda smo bili na simulatoru za preokretanje vozila. Bili smo na simulatoru Formule 1 i gledali smo ove aute i motore. Pa vidjeli smo prvu pomoć, kako su nam ovi profesionalni vozači govorili kako su oni vozili, kako voze u normalnom prometu, kako u profesionalnim trkama, policajci su bili, oni su nam držali predavanja. Neki voze karting, isprobavala je jedna cura i u auto se vozila. Predavanja su zanimljiva, nisu ono da su dosta, nego su nam stvarno zanimljiva. Najzanimljivije je bilo za prvu pomoć, mogli smo tamo i probati, isprobati prvu pomoć i vidjeti aute i svašta. Naučio sam što se tiče toga, kao kako se daje prva pomoć, šta prvo napraviti i naučio sam iskreno voziti malo karting, bio mi prvi put. Svašta su nas naučili, tako da i kako da se pazimo, što treba raditi na cesti, kako se treba ponašati u prometu, tako da puno će koristiti. Mislim da je to jako odlična priprema za autoškolu koja nam tek slijedi za par mjeseci, no ne samo taj dio koji se tiče autoškole i prve pomoći, nego i općenito automobilima koje mi mladi trebamo znati za kad ćemo kupovati naše prve automobile i kad ćemo krenuti u naše vozačke puteve. Kroz predavanja smo pokušali na razini srednjoškolaca proći nekakve teme, od tema pronalaska svog prvog mehaniča, pričali smo o nekakvim prvim kvarovima na vozilima, pokušali smo pričati zapravo o temama koje svaki novi vozač prođe mu kroz glavu. Osim teorijskog dijela koje dobivaju svakodnevno u školi, da im damo ono nešto što mogu osjetiti. Da je tu i simulator prevrtanja, da je tu karting na koji sigurno su neki promišljali, ali rijetko kad su se zapravo na kraju i odlučili. Roditelji pogotovo, ako vam je bitna ta nekakva prometna kultura. Kod nas to jako dobro njegujemo u Gokart centru. Dođite, pošaljite svoju djecu na karting, naučit ćemo ih novim vještinama koje će im jako pomoći i u prometu i kasnije u životu. Ovim putem bih želio pozvati sve sudionike i sve gledatelje GP1 televizije da dođu da i oni isprobaju adrenalin vožnje kartinga u Gokart centar West u Westgate City-u. Očekujemo s nestrpljenjem. Konferencija Sigurnost u pokretu dala je mladima puno korisnih informacija i praktičnih znanja, te je sasvim sigurno dobar putokaz što i kako raditi s budućim sudionicima u prometu. Vjerujem da će sljedeće godine biti još veći broj uzvanika uz ovih 150 djece koji su danas bili, još veći broj sudionika, još veći broj izlagatelja. Apsolutno i mi sami sa još većim brojem i bolida i još kompliciranijom karting stazom. Tako da ovo je nulta godina i sljedeće godine idemo samo bolje, jače i više. Pa, obzirom da smo prvi put radili u ovakvom obujmu ovu konferenciju, sada nam je glava puna ideja, ali nadamo se da ćemo ovaj projekt razvijati i dalje.